Priču o vezi Hrvatske i Škotske Rene Bakalović nastavlja i u ovoj epizodi. No ovaj put postavlja pitanje može li se u Hrvatskoj na najvišoj svjetskoj razini proizvesti nešto što je stoljećima škotski simbol. Pogledajmo o čemu je riječ. Moji prijatelji, stari piloti, nisu ni svoju prvu pustolovinu završili, a krenuli su u novu, još nevjerojatniju. Pojam hrvatski viski zvuči kao bizarnost. Tvrdnja da će hrvatski viski, koji sada odležava, biti na razini najboljih svjetskih ili čak bolji, totalna je ludost, rekao bi takozvani zdrav razum. No nije baš tako. Hrvatski je džin dobio najviša svjetska priznanja, zato velike ambicije s viskijem treba ozbiljno shvatiti. Mi smo od početka kao destilerija htjeli proizvoditi viski i ultimativni cilj ove destilerije je proizvodnja viskija. Međutim, kako je viski puno kompleksniji i dugotrajniji proces od zrna do stola, nekako nam je i zbog investicijskih ciklusa i zbog održivosti i financijske održivosti destilerije odabrali smo drugi smjer, drugu našu ljubav, to je džin, koji nama sada pomaže da puno lakše investiramo u sam proces proizvodnje viskija. Izlaskom na tržište nas nekoliko destilera, to se dogodilo otprilike prije tri godine, se događa prava renesansa kraft destilerstva u Hrvatskoj. Znamo da je počela kraft priča sa pivarima koja traje već 5, 6, 7, možda i 10 godina. Ovo je recimo nešto novije. Da, polučili smo nekakav značajan uspjeh što se tiče dobivanja nagrada na nekim renomiranim natjecanjima svjetskim i to nam je jednostavno pomoglo da se ohrabrimo i da nastavimo dalje i da krenemo dalje u smjeru razvoja i novih proizvoda. I ovo što danas mi radimo je proizvodnja viskija koji će, toplo se nadamo, zaživjeti kroz otprilike 3 do 4 godine i bit će predstavljen tržištu. Zašto 3 do 4 godine? Pa upravo to je jedan od razloga zašto je taj proces proizvodnje viskija dugotrajniji je regulativa koja na europskom tržištu kaže da bi nešto mogli nazvati viski mora odležati minimalno 3 godine i 1 dan u drvenoj bačvi. Sasvim je sigurno kako će hrvatski viski u svom najboljem izdanju biti u najmanju ruku prepoznatljiv. Radi se zapravo o radikalno novom pristupu, srazu zanatske tradicije bačvarstva, korištenja starih sorti žitarica i najnovijih znanstvenih spoznaja i tehnoloških rješenja. No možda je najveća prednost razlučivanje predrasuda od pravih tradicijskih vrijednosti. Postoji puno mitova u proizvodnji viskija. Prvi takav mit je mit u vodi. Svaki će proizvođač reći, pogotovo iz Sjedinjenih Američkih Država ili Britanije, da je njegova rijeka najbolja ili da je njegov potok najbolji. Međutim, u 21. stoljeću vi možete napraviti bilo kakav profil vode ako imate znanja. Drugi mit je mit o bačvama. Znači, današnjoj industrijskoj proizvodnji viskija se koristi preko 90% bačva koje je došlo iz Sjedinjenih Američkih Država, a u kojoj prije bio bourbon, odnosno američki viski. Je puno se proizvođača bazira na takvoj bačvi, ne zato što je ona najbolja, nego zato što je najjeftinija. U tom smislu mi radimo na principu hrvatskog hrasta kitnjaka, koji je sušen duplo od američkog hrasta i dobiva totalno drugačije profile i drugačije okuse nego američki hrast. Treći mit je mit sirovine. Mi koristimo sorte ječma koje su korištene u proizvodnji piva 50. i 60. godina prošlog stoljeća da bi dobili apsolutno prekrasne i bogate arome u samom viskiju. Mi vraćamo proizvodnju viskija tamo gdje je ona bila prije 100 ili 150 godina koristeći savršenu sirovinu, bačvu europskog hrasta i tehnologiju 21. stoljeća gdje zapravo sažimamo svo znanje koje prije 100 godina nije postalo i kreiramo neki proizvod koji se bazira na totalno novoj tehnologiji. Mi u Hrvatskoj nismo ograničeni regulativnim pravilima, odnosno zakonima koji vrijede u Irskoj ili u Škotskoj. Prema tome možemo koristiti naprednu tehnologiju za razliku od određenih zemalja koji su u tom smislu ograničeni. Imamo suradnju sa nekim od renomiranih britanskih sudaca i ljudi koji su opinion makeri u toj industriji, znači u industriji proizvodnje jakih aromatičnih alkoholnih pića.
I čisto iz neke naše znatiželje smo u dogovoru sa tim čovjekom poslali smo mu ove uzorke naše koje, kažem, ponavljam, u ovoj fazi sazrijevanja viski je vrlo mlad i ono što smo dobili je kao odgovor je vrlo ohrabrujuće i vrlo poticajno za dalje. U sportu se koristi termin prolazno vrijeme. Baš u toj fazi odležavanja hrvatskog viskija rezultat potvrđuje ambicije. Nakon najviših priznanja za hrvatski craft gin, znalci će biti impresionirani hrvatskim viskijem čim prođu 3 godine i 1 dan školovanja u Bačvi, kako stručnjaci nazivaju odležavanje.